Thompson je svojom pjesmom Oluja najavio ovogodišnju 30. obljetnicu vojno-redarstvene operacije. Dan danas se promatra tu vojno-redarstvenu akciju kao jedan školski primjer kako izvesti brzo i munjevito jednu takvu akciju. Malo tkoji strani vojni izaslanik je vjerovao da Hrvatska može riješiti to u 3 dana. Ali to je tako bilo i trebamo biti zahvalni ljudima, hrvatskom vodstvu, ali svim braniteljima za ono što je postignuto tada. Tako da i danas baš sam bio na sastanku sa američkim veleposlanikom pri NATO-u. On je bliski suradnik predsjednika Trumpa. Pitao me i za neke detalje jer sad vide da i dalje nestabilna situacija u Bosni i Hercegovini. Da nije bilo Oluje, ko zna u kojem smjeru bi to sve otišlo. Tako da dobro da je vojni mimohod. Trebamo slaviti te dane, ovo je okrugla obljetnica i evo, još jednom mogu samo čestitati svim sudionicima i akcija Oluja, ali i Bljeska prije toga.